Kamber Kuka Prvo crvena, a poslije plav, vrh planine, poprskan klečjem i jasenjem, tonuo je u sumrak. Pjeličaste, na tankim nogama uz brijeg su šaptale jasike, šumjele, skorjele trave, hučale dolje uvale, glasom jezivim. Nebom su se nizale prve zvijezde, niske i krupne, one daleke činilo se na goru će pasti. Put je išao kroz travu, tanak i kriv, i sad se u sumraku jedva nazirao. Firar uspori hod. Noge su mu bile otežale, korak postao kratak, nesiguran. Vjetar koji je duvao iz doline, široki tih, donosio je ljudske glasove i blag miris dima i torova. Polako kao da korake broji, on je prilazio selu, mrku, poleglu ispod kose. Na česmi kraj puta bijeljala se čuba ljudi umotanih u teška sukna i beduinski uvijene šalove oko glave. On priđe korakom umornim, pozdravi ih, a oni prihvatiše u glas i brzo stadoše u stranu da mu otvore put k vodi. Gledali su ga zbunjeno ispod šalova začuđeni pojavom stranca u planini u mrklo doba. Jel kamber kuka? Ote se glas jednome. Bio kamber kuka, više nijesam. Predao sam se, odgovori on i diže ruke. Ovako, pao sam na srijedu. Oni se zgranuše. Ništa nije umjeli da izgovore. Kamber Kuka je bio bihorski firar. Osam godina on se nije predavao vlastima ni padao na srijedu. Jutro se je pao glavom u šake predao se novoj vlasti Crnogorskoj, koja je zavladala mjesto stare turske vlasti. Crna Gora je bila tek ušla u Bihor. Bihorskim firarima, turskim odmetnicima ona je oprostila sve što su počinili, jer to što su počinili bilo je za stare vlasti. Kamber Kuka je imao da izdrži samo jednu kaznu, da stoji i da ga gledaju. U koritskim hanovima uz brvna konjušnice on je kao prikovan stajao i svijet ga gledao kao čudo. Htio je svak da vidi Kamber Kuku, jer je on bio prvi firar i veliki junak Bihorski. Sam pred tolikim svijetom uz brvna konjušnice na mjestu nimalo pristojnu za firare, on je bio kao na metu isturen na kojoj je stajao od jutra. Predajom Kukinom bio je kraj telefatu, vremenu koje je značilo propast. U to vrijeme, bez reda i sigurnosti, sa mnogo firara i mrtvih glava, Kamber Kuka je bio uvijek na ustima. Zle zime i gladne godine, koje su uz telefat bile počeste, zaboravljale su se brzo i lako, kao što čovjek obično zaboravlja zlo a dobro pamti, ali Kamber Kuku niko nije zaboravljao. Pričalo se o njemu uz sofru i uz svadbu u hanovima i na sjelima i ono što jeste i ono što nije, kako je ko umio da smišlja i veliča. On nikome nije izlazio na oči, pa ni onima kojima nije bio dužan. Držao se šume jataka i ispadao otud kad je htio i mogao na drum na dobar tor. I baš zato što ga nijesu znali, a toliko su o njemu pričali, došli su svi da ga vide i da ne odu dok se dobro ne nagledaju. On je jedva čekao da ga se nagledaju, pa da pođe u raklju u daleko peštersko selo svojim ženama i svojoj djeci. Kamer Kuka je imao dvije žene i petoro djece. Briga da mu se mlađa, koja je i po godinama bila mlada, nije preudala za drugoga i osramotila ga, nije ga napuštala. On u posljednje tri godine, od kako je iz Pešteri prešao u Bihor, ništa o svojim ženama nije čuo. I čim su mu rekli da je slobodan, ugrabio je džadu i poletio kraklji kao da ga krila nose. Pošto se napi vode i maramom obrisa usta, kamer kuka se okrenu momčadima i upita. A mem, je li živ mem zaista? Živ je, i to je debelo živ, samo je u nogama mršav, ne mogu da ga drže noge, odgovori momče, suho i zeleno, i utače mu se u lice. Veli da je sin memov. Mema da mi poselamiš od mene, i ovako ćeš reći memu. Predao se kamber kuka. Ni puške, ni suške. Golih ruku maha kroz planinu. I baš maham. Sudbina. Bi prođe svijet časkom. Eto ovako. Kamber kuka udari rukom ruku. Glas opori tvrd upi voda. Uz klokot česme koji je ronio u noć neku uzdahnu i pomače se s mjesta. Tri selama ponesi memu. Da ne ugazi on zaobiđe baricu u kojoj su se ljuljkale zvijezde, pa stade na put i pođe. Oni skoliše kolo oko njega. Ne daju mu da ide u noć kroz planinu, hoće da ga vode memu. Njemu su u glavi bile njegove žene i njegova djeca. Reče da noćas ne može, da mu je teška želja pala na srce, da hoće da ide k djeci. Strah, šta mu je bilo sa mlađom, poče ponovo da ga kopa. Rana duboka činilo mu se da mu se otvara u duši i da će od nje iskopnjeti prije raklje. Kamer kuka je bio takav, kad nešto odluči, nije bilo sile da ga odvrati. Oni su javili memu i memu poručio. — živ sam firare još, i čergu imam i hljeba imam, dušmanin me moj razminuo. Sudbina, reče Kamber Kuka, vodite me baš ovako bez oružja da se osramotim pred memom, pred mojim memom. Okrenuli su niz livadu suhu pokošenu davno. Oni bijeli svi on mrk, okružili ga kao ovce ovna. Hujala je noć, glasno blještala planina, kamenita pod zvijezdama. Prelomljen virio je štap mjeseca iza kamena. Negdje su dobro škripnula vrata, ovce se plahnule. Oni okrenuše sokakom, ljesama ograđenim, pa skrenuše ulijevo kroz vratnicu i stadoše pred kuću torovi svuda oko nje, u splot svezani konji zoblju. Poj, mem, kliknu kamber kuka i osluhnu. Ljuto zalaja pas iza koca, konj frknu kroz nos. Koj firar, odgovori glas iz sobe, dubok kao iz pećine. Djevojče u crvenoj zaprezi stade sa lampom na vrh stuba da gostu put osvjetli. Stare stube zaškripaše pod kamber kukom i drvena građa svezana za zid od kamena sva se zaljulja. Uvedoše ga prvo u malu čađavu sobu koja je mirisala na vunu, a potom u veliku i svijetlu zastrtu čilimima. Uz prozor okružen jastucima sjedio je mem. Kamber kuka diže ruku na čelo, nazva selam, a pošto se smukom diže stenjući i proklinjući noge, Riđe mu te se zagrliše tapšali su se dugo po leđima uzbuđeni obojica i divili se jedan drugome kratkim uzvicima a ih kućo temelju firare glas im je podrhtavao jer ih susret ganu Stari memov sin crni roha sa dugim kudravim perčinom niz ramena prihvatimo čurak i objesi do memovoga Mlađi, tanak i visok, onaj što ga je doveo od česme iz čizme pa pošto ih dobro zagleda, diže ih na raf i položi pokraj tepsije. Mem mu načini mjesto odmah do svoga i prostrije srneću kožu da mu bude mekše. He firar, he mem, zdravlje i veselje, dobro smo šućur. Mem se požali na svoje noge. Planino zelena, goro eh firar, reče on i zavrtje glavom. I šta bi kliknu, gledajući ga pravo i toplo. Rob postadoh i živom i mrtvom. Eto šta bi, odgovori Kamber Kuka i rukom protračelo. Uđe crna gora, pa smo. Uđe bah. Firari, pa crna gora, pa čim čim ko će još ući. Kamber Kuka pogleda po sobi. Nenaviknut na jako svjetlo i bogatu prostirku, on je treptao očima i osjećao se neugodno. Na svjetlu zidu, okrečenu skoro, visilo je oružje memovih sinova, očije kože i konjski bilani. Odmah do vrata, na rafu iznad zemljane peći, blještale su tepsi od bakra i ibrici ukrašavajući sobu. E, živ si, kliknu mem. Hoću da mi kažeš o begovim repovima, de sve. U priči sam čuo, al svijet laže. Kamber Kuka se nasmija, pa se brzo povrati, sjeti se svojih žena i djece. Briga, hoće li ih naći na broju, podsjeće mu srce iznova. Kamber Kuka je nerado pričao o svojim junaštvima. Kroz te repove njegovo ime se prvi put čulo i od tada se nije isturalo iz usta. Ivanjski beg, silan i bijesan, pustio je svoju stoku da ide kud hoće i pase čije stigne. Po tuđim livadama i žitima, pred kosu i pred srp, njegova stada su po cijel dan plivala i ništa za sobom nije se ostavljala. Niko nije smio da stane i brani svoje. Ljudi su išli begu i molili ga, žene su plakale pod strehom, ali on nije htio ni da čuje. Žalba je došla i do kamber kuke. Kad se našao u žitu među govedima, on je učinio ono što mu je prvo naumpalo. Posjekao je repove govedima, povezao ih u čobanske pojaseve i poslao ih begu na čardak. Deset čobana, sve jedan za drugijem, nosili su ove repove i slagali ih begu pred stube. Ovo ti je od kamber kuke. Mem, misleći o ovoj zgodi, tek sad se sjeti ko je kamber kuka, pa ustade te izvi lampu da gostu bude svjetlije. Odljesak tepsije srafa, koja sad sinu, pade kamber kuki pravo na lice, prdo i oporo, okićeno bičem gustih brkova i ozariga. Memovi sinovi koji nijesu dizali očiju s njega, primakoše se sad da ga još bolje vide. Jesi li mi čuo za djecu? upita Kamber Kuka sa strahom, misleći pri tome i na svoje žene. Domaćin zaosti da nešto reče, ali se brzo povrati i obori oči u čilim. Kamber Kuka shvati da on nešto zna o njegovoj djeci i ženama, ali da neće da priča. To ga još više baci u brigu, i on duboko uzdahnu u rukav da mem ne čuje. Ustade polako i zasukujući rukave mintana priđe vratima gdje je u čošku uz žuto obojan zid stajao i brik s vodom. On prvo opra ruke, zatim lice i noge pa se vrati u drugi kraj sobe, sjede na ovčiju kožu i pomoli se Bogu. Za cijelo vrijeme dok se Kamber Kuka molio Bogu, Mem je razmišljao o sudbini njegovih žena. Bila je to strašna sudbina. Uz telefat koji je i Pešter bio zahvatio, korduni, turski graničari ispalili su sve firarske kuće u raklji. Kamber kukine žene najgore su prošle. Korduni su ih otjerali u progonstvo u Novi Pazar gdje su u jednom sobičku Hana gladne i ogoljele živjele bez ičije pomoći. Njihovo rodstvo nije se svršilo ni propašću Kordunskom jer one natrag nije su imale kud i ostale su i dalje u Hanu. Sve je ovo znao Mem, ali nije htio da priča da ne ucivili gosta. Izvadi kutiju i pruži mu je da zapuši. Kamber kuka, savi, pa izvadi svoju i pruži je Memovim sinovima. Dobre sinove imaš, Mem, nek su živi. Živi bili prijatelji, odgovori Mem. Kutiju prvo uze stari onaj sa perčinom. Gledao je i okretao, pa brzo prikupi prste kao da se oprži. Pilio je u nju dugo i netremice krišom da Kamber kuka ne vidi. Aj, jeknu sebi stežući se da se ne oda. Bila je to kutija Mademka. Na desnom kraju do turske ture bio je dubok urez i on je gledao samo taj urez. Dodade je mlađem, gleda ga, hoće li je prepoznati i hoće li se promijeniti u licu. Mlađi pođe da je otvori, pa pošto je bolje zagleda, sav se sježi. Diže oči na starijega vješto čobanskim znakom oni izmijeniše svoje misli. Fer, reče stariji. Fer, potvrdi mlađi. Oni su poznali kutiju svoga strica Sefera, koga je neko ubio na Bihorskoj džadi. Ko je ubio Sefera i zašto, oni nijesu mogli da znaju. Tražili su krivca potajno i uvijek nosili pojaseve zavezane da se podsjećaju na krv koju im neko duguje. Onaj stariji, vješti lukav, pohvali kutiju i upita Kamber Kuku otkud mu. Bila je rđava čovjeka, kratko odgovori on i ispriča cijelu zgodu. Bihorskom džadom prije godinu dana trčao je čovjek. Kamber Kuka ga je zaustavio i pitao kuda trči. Koje dobro, pitam ja njega. Zlo je veli pas meni. Vidim ja da je zlo duša samo što mu nije ispala, a ispašće mu čućete. Ženi se veli taj i taj i uzima veli tu i tu. Neku ugljanin uzima bihorku. I veli pas taj nije djevojka prilika momku. Nije mu prilika veli jer je on bogat, a ona ta djevojka sirotinja. Pa pa hoću da batalim i veće brige nemaš od te nemam veli pa hajd hajd kad nemaš i on pođe a ja okrenem pušku i ubijem ga ubijem sa ta ti je kutija sinko njegova po čitabu sam ga ubio u čitabu veli svaka je djevojka prilika svakome momku i sreću djevojci bataliti to ti je kao i džamiju oboriti aman veli mem. On nije shvatio o kome se radi. Da pokaže kako se i on razumije u čitab, reče da je i sam nalazio te riječi i da je Kamber Kuka pravo učinio. Memovom sinu, onome pod perčinom, podli krv pod oči. On nije mogao više da izdrži. Odgurnu kutiju izađe pred kuću. Uhvatio se s oba dvije ruke za perčin, čupao se koliko je mogao i dozivao mrtvoga sefera. Kleo mu se dušom svih djedova da će ubiti kamber kuku i oprati obraz kući memovoj. Tako mi duše ljamove i duše binakove i duše mustafine. Vrati se u sobu i sjede kao da ništa nije ni bilo. Dobre sinove imaš, mem, reče Kamber Kuka i dodade u mislima. Sutra ću ja vidjeti svoje, Beljana, Gacu i Nuška. U očima mu se zabijele čulaf najmlađega Nuška. Po ramenu mu je bila torba, u rukama prut brezov i pred njim bijela očja runa na livadi. Sudbina, sudbina da ih vidim, Zamišljao je kako prilazi kući, kako ulazi iznenade i kako oni svi plaču i žene i djeca od radosti. Zatrepta očima i protrlja vjeđe, u stvari se suzu da oni ne primijete. Mem diže ruku i reče sinovima da unesu večeru. Oni prvo uniješe vodu, te svi opraše ruke, a potom položiše sofru i stadoše da ređaju jela. Jedu prstima i čim bi od jednog jela uzeli, odmah su prinosili drugo, jer Mem je htio da dobro počasti gosta. Memovi sinovi su ga stalno nudili da jede i ljutili se što ne uzima više, a u sebi su mislili još noćas i više nećeš. Prikupi svoj hljeb i vodu. Jedi, firare, jedi, ne ostani gladan. On je slabo jeo. Uzimao je samo na vrh prstiju, ali ostao za sofrom do kraja radi običaja. Ti nam hljeb podaj gospodaru, završi me molitvu, a kamber kuka dodade i dušmaninu samomu zlu misao uskrati. Onaj stariji se pomače s mjesta. Sjedjeli su dugo i razgovarali, napajali su gosta slatkom vodom, brinuli se da mu nije tvrdo, ograđivali ga jastucima. Hej, mili času, kad te gledam, kliknu mem i priogrnu ga svojim čurkom. Noć je bila duboko zašla. Mem se prisjeti da je gost umoran, pa kucnu čibu kompozidu. Iz druge sobe dođe djevojče, unese dušek i prostrije kamber kuki. Sinovi opipaše dušek, a ona stariji, da mu bude mekše, donese još jedan. Nek ti je meko, veli mu, a u sebi dodade, bit će ti beli tvrdo u crnoj zemlji. Svi se oprostiše s gostom, poželješe mu dobar san i zađoše. Kamber kuka nije mogao da zaspi. Sjedio je na kraj dušeka s licem među rukama i mislima na svoje žene i djecu. Onih je tu između prstiju vidio onakve kakve ih je ostavio. Na jedru, malo mrku obrazu, one je mlađe isticao se crn, dlačicama optočen biljeg koji je činio svježom i lijepom. Činilo mu se da čuje šum njenih haljina, njene riječi, da je tu pred njim i da mu govori, čekam ja tebe, ko dan, ko sto godina, meni je jedno, čekam te ja. Nije znao šta da joj reče čime da je obraduje, šta da joj pokloni ako ga u istinu čeka. Zatim bi iskrsla starija, bila je sva okružena djecom. U očima joj je vidio prijekor za sve, za muža, za djecu, za mlađu podrugu. Sad mu je bio sladak taj prijekor. Ona mu je držala kuću, podigla mu je djecu. Kamber kuka je osjećao da joj je dužan, pomače se i glasno izgovori pomoći ću ja tebi i nije pravo, nije pravo da ti nije naša riječ. Obrati se djeci, ona su mu se vješala okoljena, gledala ga i pričala mu sva u jedan glas, koturane, maljuškane, tepao im je i grčio prste kao da ih u istinu miluje. Ove slike ga zamoriše, diže glavu i duboko jeknu. Je kako sudbina hoće. Kamber Kuka je vjerovao u sudbinu i držao da će biti onako kako ona htjedne. Samo od nje zavisi hoće li ih naći sve na broju i mlađu na svome mjestu. Cijele noći se ne smiri i dočeka Zoru Budan sa glavom među rukama. Radost što se vraća kući i strah šta će kod kuće naći, Davili su ga podjednako i on je htio što prije da trči karaklji. Blijeda i tanka nadnijela se zora nad prozore. Šare na Čilimu nijesu se bile ni ukazale kad se on digao i pošao. Mem ga je ispratio do nastube, a sinovi njegovi do na kraj sela. Haj, firar! Hej, firar! Hej, silni kamber kuka! nijesam više, rob sam, predao sam se. Išao je sam, hitro, kao da za nečim trči. Put se peo uz kamen, lomio se oko vrtača, zavijao za bregove, bijel, dalek. On je kidao od njega hitro, gazio planinu, lomnu i visoku, jednako brižan i jednako radostan. Išao je što brže može i uvijek mu se činilo da može još vrše. Sunce se bilo visoko diglo. Planina je bila pusta. Cvjetala je u njoj mlječika, mirisala lijeska, ujela se divlja kupina. U daljini se nazirala jedna druga planina upravo nad rakljom i on se zagledao u nju očima punim suza. Tražio je pod planinom selo, ali je vidio samo sunčanu sumaglicu svijetlu poleglu u dolinama koturane, maljuškane, protepa. Upravo toga časa pred njim iza kamena izrastoše dva čulafa, bijela i okrugla. Pod njima, kao da ih stijena iz sebe isturi, ponikoše memovi sinovi. Bili su pod puškama. Merhaba firar. Kamber kuka se zbuni. Ne vjeruje da su to oni. Privili su ti se konci, firar, naš si. Veli ona i pod perčinom i okrenu pušku. Kamber kuka stade. Ne može da se snađe, gleda ga i ništa ne umije da mu reče. Duguješ nam krv, firar, ti si ubio fera. Ti nosiš ferovu kutiju, eto ti je u njedrima, hoćemo krv, vikao je stariji. Sudbina, reče Kamber Kuka, pa dodade, sudbina da ne vidim djecu. Htjede još nešto da reče, ali nije imao snage, kao kroz maglu pred očima mu se ukazaše njegova djeca i žene. Onim se sav predade. Pomače se u stranu i sjede na kamen okrenut prema raklji. Iza kamena prhnu ptica bjeličasta, diže se u zrak. Njemu odoše oči za pticom. Koturane maljuškane. Šutio je. A ko ti je fer? Upita. Fer mi je stric, odgovori stari mirno. Kamber kuka streknu. Pa uzmi krv, veli. Bio je rđav tvoj stric. Gledao je u daljinu tanak bijel oblak koji je plovio pravo karaklji. Uzmi, ne čekaj. Ne, firar, ne, jer si junak. Nagledaj se svijeta dosta i brda i dolina, a dužan si nam, jer ne bismo... Lakim korakom, ne žureći više nikud, Kamber Kuka priđe na ledinak, čisti obrastao zelenom travom. Više nije vidio ni pušku, ni planinu, ni oblak, vidio je samo svoje žene i svoju djecu. Stajao je kao da je u putu zastao i da će opet krenuti karaklji. Poplašene od pušaka u zrak su prhnule ptice. Dvostruko se prolomio odjek od pećine. Krht i kratak, i tišina se opet povila u dolove. Iz bijela mintana kamber kukina jedna za drugom kapale su kaplje krvi na ljud skorio planinski trn. Nebom karakli polako plovio je oblak bijel i sunčan.